Muzej Semberija ove godine domaćin tradicionalne vaskršnje izložbe Bijeljinskog udruženja likovnih umjetnika Sveti Luka, koja je otvorena sinoć i na kojoj su svoja djela predstavila 32 autora. Izložba je prodajan karakter, imamo dosta i mladih i novih autora. S proljećem se budi inspiracija kako za umjetničkim stvaralaštvom, tako i za turističkim putovanjima. U Narodnoj biblioteci Filipa Višnjić u Bijeljini predstavljen je putopisni vodič Putovanje kroz Bosnu i Hercegovinu, autora Zorana Matića. Nije se desilo da dođem u Bijeljinu i večera sam veoma srećan što mogu biti u gradu koji je sa nevjerojatnom kulturno-istorijskom baštinom, sa sjajnim turističkim potencijalima, našao mjesto u mojoj knjizi. Autor pred bijeljinskom publikom pojašnjava da baveći se historijom i historiografijom pokušava da prikaže i narod koji živi na ovim prostorima.